Najčešći frazalni glagoli za zdravlje na engleskom jeziku uz lagane primjere. Ali prije nego što počnemo, da li vidite to crveno dugme odmah ispod ovoga videa? Ako niste još, onda kliknite na to dugme i na malo zvono pored toga, jer time dobijate sva obavještenja o svim našim novim objavama. Dakle, prije svega, frazalni glagoli zapravo čine fraze koje imaju ulogu glagola u rečenicama. S tim da dotična fraza ima drugačije značenje od značenja pojedinačnih riječi koje zapravo čine tu frazu. Dakle, kada vidite frazalni glagol u rečenici, on zapravo ima drugačije značenje najčešće od onoga što je zapravo napisano. I naravno morate upamtiti da frazalni glagoli su najčešće sastavljeni od više riječi, ali istovremeno imaju funkciju glagola. Dakle, frazalni glagoli su najčešće sastavljeni od glagola i prijedloga. Mogu biti sastavljeni i od glagola i priloga ili i prijedloga i priloga. Dakle, glagol plus prijedlog, glagol plus prilog ili glagol plus prijedlog plus prilog ili glagol plus prilog plus prijedlog. Dakle, redoslijed nije bitan. Dakle, naš prvi frazalni glagol koji je vezan za zdravlje jeste calm down. Calm down. Calm znači da je nešto mirno, a down znači dolje. Mirno dolje. Dakle, možda se i može protumačiti značenje ovoga frazalnog glagola. Dakle, da li se sjećate da sam već rekla da frazalni glagoli ponekad imaju drugačije značenje od onoga što je napisano? Pa ovo je dobar primjer. Calm down, mirno dolje, zapravo znači smiriti se. Calm down. Mi, na primjer, možemo samostalno da upotrijebimo ovaj frazalni glagol i da jednostavno kažemo calm down. Smiri se. Calm down. L se ne izgovara, a A traje malo duže. Dakle, izgovor slova A je malo duži dok se L zaboravlja. Dakle, calm down. Smiri se. Ili, na primjer, you are overreacting. Calm down. Pretjeruješ. Smiri se. Ili, don't be angry, calm down, nemoj biti ljut, smiri se. Dakle, calm down, you are overreacting, calm down. Don't be angry, calm down. Naš sljedeći frazalni glagol je throw up. Throw znači baciti, a up znači gore. Baciti gore. Međutim, kao što sam već rekla, njihovo značenje nekada je teško za protumačiti. Baciti gore. Ne, ovaj frazalni glagol znači povratiti. Throw up znači povratiti. I think that I am going to throw up. Mislim da ću povratiti. Ili, he just threw up. On je upravo povratio. Dakle, frazalni glagoli, kao što znate, imaju ulogu glagola i s tim u vezi mogu da se upotrebljavaju u različitim vremenima. Threw up, odnosno threw, je oblik glagola to throw, ali u prošlom vremenu se upotrebljava. Dakle, ovo je nepravilni glagol. He just threw up. On je upravo povratio. Ili prije toga, I think that I am going to throw up. Pass away je naš sljedeći frazalni glagol koji znači preminuo ili preminula. Na primjer, Nina passed away last year. Nina je prošle godine preminula. Nina passed away last year.
Fight off je naš sljedeći frazalni glagol. Fight znači boriti se ili tući se, a off znači da je nešto isključeno. Međutim, fight off zapravo znači boriti se protiv nečega. I am fighting off a cold. Borim se protiv prehlade. Dakle, ja činim sve kako bih ozdravila. I am fighting off a cold. Odnosno, she is fighting off the flu. Ona se bori protiv gripe, vjerovatno pije sirup ili neke lijekove. Fight off. I am fighting off a cold. She is fighting off the flu. Naš sljedeći frazalni glagol je break out. Vjerovatno ste čuli za ovaj frazalni glagol jer ima više značenja. Najčešće se naravno upotrebljava kada neko pobjegne, na primjer iz zatvora, kada uspije da pobjegne. Ali break out što se tiče zdravlja također može da znači da je nešto izbilo. Na primjer kada vam bubuljice izbiju na lice. Na primjer, I am breaking out. Jednostavno možete ovo da kažete da uopšte bubuljice pimples ili acne ne spominjete. Dakle, I am breaking out. To ne znači, može da znači, naravno sve zavisi od konteksta i od drugih riječi i rečenica koje se upotrebljavaju u isto vrijeme kao i ova rečenica I am breaking out. I am breaking out može da znači ja ću da izbijem odavde, da pobjegnem, ali također može da znači da mi izbijaju bubuljice. I am breaking out. Ili she broke out in a rash. Izbio joj je osip, dakle dobila je osip. Break out. I am breaking out. Ili my face is breaking out. Na mome licu izbijaju bubuljice. She broke out in a rash. Naš sljedeći frazalni glagol je run over. Run znači trčati, over preko, trčati preko. Međutim, ovaj frazalni glagol zapravo znači pregaziti. Naprimjer, the car ran the dog over. Auto je pregazilo psa. Kao što možda znate, frazalni glagoli u rečenicama mogu zajedno da stoje, ali neki frazalni glagoli zapravo u rečenicama stoje odvojeno. Run over je taj slučaj kada stoje u rečenicama odvojeno. Između njih se nalazi objekat. The dog u ovom slučaju. The car ran the dog over. Odnosno, be careful while crossing the street, so a car doesn't run you over. Budi oprezna kada prelaziš preko puta, da te auto ne bi pregazilo. U ovom slučaju you kao objekat se nalazi između run i over. Dakle, the car ran the dog over. Be careful while crossing the street, so a car doesn't run you over. Come to znači osvijestiti se. Dakle, kada neko padne u nesvijest, a onda dođe sebi, probudi se. Dakle, come to. Come to, pored toga što može da se odnosi na zdravlje, također može da znači doći negdje. Ali u ovom slučaju, pošto je zdravlje u pitanju, znači osvijestiti se. When he came to, he was in his bed. Kada se osvijestio, bio je u svome krevetu. Odnosno, when I came to, I didn't know where I was. Kada sam se osvijestila, nisam znala gdje sam. Nisam znala gdje se nalazim. Dakle, come to. When he came to, he was in his bed.
When I came to, I didn't know where I was. Pass out. Pass out s druge strane znači pasti u nesvijest. Na primjer, she passed out. Ona je pala u nesvijest. Ili, I feel like passing out. Osjećam se kao da ću pasti u nesvijest. Pass out. She passed out. I feel like passing out. I naš posljednji frazalni glagol je come down with. Come down with znači postati bolestan, a ne doći dolje sa. I think I am coming down with a cold. Mislim da ću se prehladiti. Ili, she came down with the flu. Ona gripuje ili dobila je gripu. I think I am coming down with a cold. She came down with the flu.